Bok ekipa, nadam se da ste mi dobro. Puno bolje nego ja u svakom slučaju, nekako me preklada zadnjih par dana muči. Za sve djevojke, načulite uši, hipofizija i ostalo, danas ćemo se pozabaviti sa najvažnijom i najluđim noći u godini, a to je Silvestrova proslava nove godine. Radimo jedan lijepi novogodišnji make-up look, pa ćemo prvo započeti sa nanošenjem primera. Jako je važno izmatirati lice. Da se ne sijete ko janjac na ražnju, recimo, odmah s noće, jel? Ja preporučam opet mrvicu svijetli, puder u kamenu ili puder u prahu i uzet ćete malo bronzera koji ćete staviti samo i isključivo na rubne dijelove lica. Znači ovdje, tu i malo tu. E sad, prelazimo na najvažniji dio, to su naše oči. Napravit ću jedan lijepi smokey eye tipa Kim Kardashian. Znači, na oko ću prvo nanijeti jedno svijetlo sjenilo. Nakon toga krećemo sa mrvicu tamnijim sjenilom koji ćemo staviti ovdje. Nakon toga ćemo čisto malo tu iznad ovog pregiba oka staviti malo nekakvog smečkastog sjenila, čisto da poveže sve to, jel? I nemojte zaboraviti staviti malo crne olovke na ovaj unutarnji dio oka, već kak se zove, jel? Uzmite tuš i lagano nanesite debljinu koja vam zapravo odgovara. 5, 6, 7, 8, 9, 10, koliko god hoćete slojeva maskare. Znači, uzet ću si samo malo sjajila. I evo ga, novogodišnji make-up look, lagani smokey eye. Sigurna sam da ćete zabljesnuti svaka na svoj način. Bilo kojim make-up lookom sa najljepšom haljinom na svijetu i stvarno želim vam jako ugodan provod, da se dobro zabavite, da upoznate nekog dečka ako ste solo. Stvarno, najbolji provod na cijelom ovom svijetu i vidimo se u novoj godini. Bye!